A sad ćemo o COVID dodacima, vrlo važnoj temi za sve umirovljenike, bez obzira ostvaruju li mirovinu iz Hrvatske ili možda iz inozemstva. O tome ćemo razgovarati s Ivanom Serdarom, ravnateljem Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobro nam došli. Hvala vam lijepa. Ajmo odmah u glavu. Tko ima pravo na COVID dodatak? Znači, evo, pravo na COVID dodatak koji će biti isplaćen sad u prosincu, biti imaju pravo korisnici mirovinskog osiguranja, mi zovemo s takozvanim inozemnim elementom, odnosno svi oni koji nisu bili uključeni u isplatu u srpnju, odnosno nekako nisu mogli iz nekakvih razloga dostaviti dokaze i aplicirati se do prethodnog zadnjeg roka koji je bio biti 30. lipanj. Sad ti dokazi. Što je sve potrebno dostaviti, jer znamo da je bilo tih poteškoća, netko nije stigao, netko nije mogao, netko nije znao. Da, znači što se tiče samih dokaza imamo nekakve osnovne uvjete, to je prije svega znači da ovo kako se ovo odnosi u biti znači na korisnike mirovina koji imaju inozemni taj element. Bitno je spomenuti da mirovina znači koja se prima u Hrvatskoj i inozemstvu u kunu ne smije prelaziti 4.000 kuna. Korisnici tih mirovina moraju imati prebivalište u Republici Hrvatskoj i da ne smije biti u radnom odnosu. Što se tiče samih dokaza, znači ako govorimo o tom inozemnom elementu, bitno je za ove osnovne dokaze koje smo malo prije spomenuli, dostaviti dokaz o visini te inozemne mirovine, s obzirom da Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje nema to u svojim bazama podataka, što znači da imamo recimo nekakva možda dvije varijante, odnosno jedna varijanta bi bila da se dostavi dokaz, odnosno izvadak iz banke o isplati mirovine za mjesec ožujak, što je vrlo bitno spomenuti, jer to je definirano tako u onoj prvoj odluci vlade da se gleda mirovina isplaćena u ožujku ove godine, ili da se dostavi dokaz od inozemnog nositelja osiguranja o iznosu neto isplaćene mirovine, znači za mjesec ožujak. Što je sa onima koji su dio svoje radne karijere proveli u inozemstvu, ali nisu ostvarili pravo na inozemnu mirovinu? Pa znači oni koji nisu ostvarili pravo na inozemne mirovine, oni ne trebaju dostavljati logično tako dokaz o visini inozemne mirovine jer nisu ni ostvarili, nego za njih je potrebno samo naglasiti da ili na tiskanici Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje preko koje se ostvaruje pravo na COVID dodatak ili na samom online obrascu na stranicama Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje označe kućicu, odnosno polje da izjavlju da ne primaju inozemnu mirovinu. Sad to je možda nekima problem, to što bi trebalo online nešto raditi, ali to su, nadamo se, vaša djeca, unuci koji će vam u tome pomoći. Spomenuli ste, u prosincu bi trebala biti isplata tih COVID dodataka uoči Božića, što će sigurno mnoge razveseliti. A do kad je rok do kad trebaju dostaviti sve dokaze? Što se tiče same dostave dokaza, znači rok je do 30. studenoga i ja vjerujem da je onda nakon obrade isplate tako mirovina osnovnih, da ćemo onda imati vremena, odnosno da ćemo onda stići odraditi samo obradu svih pristiglih zahtjeva i mi nekako planiramo da bi sama isplata COVID dodatka trebala biti negdje sredinom prosinca. Možemo li još jedan put ponoviti i sublimirati za naše gledatelje što su sve dokazi koje bi trebalo dostaviti? Znači, to se tiče samih dokaza koje treba dostaviti, oni trebaju popuniti tu tiskanicu. Tu tiskanicu znači mogu isprintati preko stranica Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje web stranice ili mogu kupiti u Narodnim novinama ili ovo što smo bili malo prije komunicirali, to je znači da mogu to odraditi putem online obrasca, što je možda i najjednostavnije, naravno ako su to u mogućnosti. I uz te dokaze, uz tu tiskanicu znači potreban je ovaj dokaz o visini inozemne mirovine, znači rekli smo ili imamo opciju izvatka iz banke ili imamo opciju dokaza o isplati od strane inozemnog nositelja. Znači, i bitno je spomenuti da se gleda referentni datum, odnosno mjesec je mjesec ožujak ove godine. Ono što je također važno spomenuti je koliki će biti iznos tog COVID dodatka? Što se tiče samog iznosa, znači tu nije bilo nikakvih promjena u odnosu na prvu odluku vlade, znači imamo ona 4 razreda od 1200 pa prema 400 kuna, znači prvi razred je od 0 do 1500 kuna, govorimo o visini mirovine, ti korisnici će dobiti 1200 kuna, zatim imamo od 1500 do 2000 oni će dobiti 900 kuna, od 2000 do 3000 će dobiti 600 kuna i od 3000 do 4000 će dobiti 400 kuna. Svakako značajno, pogotovo dolazi nam Božić, dolazi vrijeme blagdana, lijepi dodatak na mirovinu. Hvala vam lijepa na vašem gostovanju i nadamo se da će isplata uskoro krenuti. Hvala vam na pozivu.